Predblagdansko vrijeme uvijek je dobra prilika za razmišljanje o onima koji su u nezavidnoj životnoj i materijalnoj situaciji. U humanitarnim akcijama najčešće se prikuplja pomoć koja im je nasušno potrebna. Tim pozitivnim ciljem vodio se i Osječki ogranak mladeži HDZ-a koji je na Osječkom trgu Ante Starčevića prodajom kolača prikupio dostatna novčana sredstva za nekoliko obitelji slabijeg imovinskog statusa. Drugu godinu za redom mladež Osječkog HDZ-a organizira niz akcija humanitarne prirode koje su usmjerene najosjetljivijim socijalnim skupinama. U zamjenu za kolač ili dva koji su mogli kušati, građani su pozvani dati prilog za one obitelji kojima uskršnji blagdani neće proteći u obilju. Ali moram naglasiti da je Hrvatska demokratska zajednica grada Osijeka cijeli ovaj veliki tjedan u svim kvartovima od Brijesta i Josipovca, Donjeg grada, Višnjevca radila humanitarne akcije. U skladu sa našim mogućnostima pokušali smo i uspjeli darivati obitelji kojima je to prijeko potrebno u ovo teško vrijeme. Od prikupljenih novčanih sredstava ćemo kupiti i donirati tradicionalne uskršnje namirnice obiteljima slabijeg imovinskog stanja. Također danas ćemo podijeliti oko 500-tinjak pisanica našim sugrađanima, a za najmlađe smo, kao što možete vidjeti, organizirali Zekin trg. Okupljeni mališani svojski su prionuli poslu, a rezultat toga su uspomene koje će ponijeti kući. Aktivnosti za najmlađe je bilo pregršt. Bojanje pisanica, bojanje bojanki, traženje pisanica u velikom uskršnjem gnijezdu, utrka sa pisanicama, kao i prigodne poklone za naše najmlađe. Moramo reći da nam je zadovoljstvo izrazito da je akcija prošla više nego uspješno. Vidimo da se okupio velik broj roditelja sa djecom. Podršku mladeži dao je i novoizabrani predsjednik Županijskog odbora HDZ-a, još jednom naglasivši kako je ovo vrijeme prava prilika za poticanje istinskih vrijednosti na koje ne treba zaboraviti. Uskrs je kod nas Hrvata i kod svih katoličkih vjernika je najveći blagdan i evo mi smo se slijedom toga i priključili ovoj akciji. Mi smo danas ovdje svi došli podržati ovu akciju. Želim svima sretan i uspješan, blagoslovljen prvenstveno Uskrs, svim građanima grada Osijeka, svim građanima Osječko-baranjske županije i svim Hrvatima i Hrvaticama u cijeloj Hrvatskoj.